Čim se ja vratim iz ozljede? Znači li to da će biti dovoljno puno vremena, dovoljno vremena za hvatanje, lovljenje forme za Europsko prvenstvo? Pa ja sam optimist i mislim da hoće. Mislim da hoće. Ako se vratim, ako ćemo mi trenirati u četvrtak mjesec dana prije, imati neprekidne pripreme, mislim da ćemo biti jako dobri. Naravno, nećemo biti u onoj formi kako bi bilo da nije bilo ozljeda, ali ipak sam optimist i mislim da ćemo se moći boriti sa svima tamo. Šta je s utrkama svjetskog kupa, gospodo? Pa utrke svjetskog kupa su znači dve utrke ćemo ove godine ići u Francusku i u Švicarsku. One su znači iza europskog prvenstva, svaka tri tjedna se održava. I to će nam biti možda najviše neka kontrola pred svjetsko prvenstvo. Nećemo se toliko spremati, neće nam biti toliko važno, već smo svjetski kup dva puta osvajali ukupni pobjednici. Tako da će nam to biti više brušenje forme za svjetsko prvenstvo koje je naravno kruna sezone i tu ćemo sigurno biti spremni. Svjetsko prvenstvo je gdje? U Amsterdamu. U Amsterdamu.